Lijep pozdrav, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Uz izvanredno stanje obrane od poplava koje je proglasio Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić na županijskoj sjednici Stožera za zaštitu i spašavanje, donesena je i odluka o proglašavanju stanja neposredne prijetnje. Ova mjera odnosi se na ugrožena područja županije od poplava, a donesena je zbog ozbiljnosti situacije na terenu. Dolazak vodnog vala u Vukovar očekuje se u subotu. Na terenu je učinjeno sve kako bi se obranila ugrožena područja. Angažiran je maksimalan broj ljudi, a stanje na Dunavu je pod kontrolom. Nadamo se da će proći sa što manjim posljedicama i sa što manjom štetom. Žao nam je Vukovar i cijelog toka. Veliki. Nikad još nije bio toliko velik. Ja se nadam da neće ići više gore. Ukupno stanje na Dunavu je apsolutno pod kontrolom. Sa jučerašnjim danom praktično smo dovršili sve linije obrane. Sve ekipe i civilne zaštite su spremne i ako dođe do ekscesa nekog neplaniranog, da budu spremne aktivirati se maksimalno. Raznim sadržajima obilježava se dan općine Tovarnik, između ostalog polaganjem vijenaca u sjećanje na sve žrtve i stanovnike Tovarnika i Ilače koji su svoje živote ugradili u temelje samostalne Hrvatske. Kada je riječ o razvoju općine, novi općinski načelnik najavljuje daljnje djelovanje u smjeru realizacije gospodarskih, socijalnih i komunalnih projekata. Prvenstveno mislimo napraviti uštede u proračunu, administraciju učiniti učinkovitom i racionalnom. Novac koji bi uštedili na taj način kanimo koristiti za razvoj komunalnih i poduzetničkih projekata. Odlučio sam volontirati na ovoj funkciji, na taj način također bi se ostvarile značajne uštede koje bi koristili kao pomoć đacima, naprednim studentima, obiteljima sa puno djece. U Tovarniku je povodom 140. godišnjice rođenja Antuna Gustava Matoša započela umjetničko-znanstvena manifestacija Dani Antuna Gustava Matoša. Znanstveni skup Čitajmo, mislimo, govorimo i osjećajmo Matoša, program umjetničkih akademija iz Zagreba i Osijeka, predstavljanje knjige matošistike Dubravke Orajić-Tolić te umjetnička večer posvećena Matošu. Priredbe su koje će biti održane tijekom Matoševih dana. Neke će se održati u Tovarniku, a neke i u Zagrebu. Dani su započeli znanstvenim skupom koji je okupio 20 znanstvenika. U toj našoj humanističkoj znanosti, ako vas netko pozove govoriti o Matošu, to je kao u kazališnom svijetu ako glumite Hamleta. To je najzahtjevnije moguće. Iz sporta na tradicionalnom međunarodnom judo turniru Sveti Vid u Rijeci nastupilo je 39 klubova i 431 natjecatelj iz Hrvatske, BiH, Slovenije, Mađarske, Ukrajine, Rusije, Crne Gore, Srbije i Kosova. Judo klub Auto Čuljak Vinkovci nastupio je s 8 natjecatelja. Prvo mjesto osvojili su Ena Žokvić i Marko Bošnjak. Drugo mjesto osvojili su Martina Matanović, Dino Keškić, Tomislav Mikić, a treće mjesto pripalo je Ivanu Zavišiću, Vedranu Strunji i Dariju Zavišiću. Još samo kratko o vremenu koje je danas napokon vedro i vruće, temperatura zraka 25 celzijevih stupnjeva i sutra će biti pretežno sunčano i vrlo toplo. U unutrašnjosti ujutro rijetko moguća magla, a danju uz mjestimice umjerenu na oblaku malo je moguć kratkotrajan pljusak. Najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, a najviša dnevna većinom između 25 i 30 celzijevih stupnjeva. Toliko u ovim vijestima, do novih u 18 sati, lijep pozdrav.